Ja upaljač ne dajem svakome, a Fatima prepustila muža drugoj ženi. Zamislite scenarij koji se odvijao kada je Fatima saznala da El Medin ima drugu ženu, da li ste olako prihvatili njihovu priču i povjerovali da se Fatima malo bunila, ali je na kraju ipak pristala da baka Janjuška dođe u brlog sultana El Medina. To je priča za laku noć našim mališanima, ajmo u realnost realnost ovako zvuči fatima je dobila ultimatum ukoliko se ne slaže da živi u cirkusu sa još jednom članicom može slobodno da napusti brlog vjerojatno je naš voljeni sultan rekao da povede i djecu sa sobom jer u tom trenutku je zamišljao sebe i janu kako su sretni i zaljubljeni a što je najbitnije sami Naša omiljena članica Brloga u tom trenutku se osjećala bespomoćno i nije znala gdje da ide jer je pomoć od roditelja odbijala dugi niz godina i vjerojatno je osjećala stiv da poslije toliko vremena napokon prihvati pomoć. Jes, tebi svako čosko, brato, si uponiduju smjena. Tu je priča za o, laku moć našim mališanima. Slučajno, slučajno. Naš, poslije toliko vremena napokon prihvati pomoć. Jes, tebi svako čovsko bratu što si ju ponudio smještaj, što si ju ponudio... To je njoj bila nuđena jara, ima pet godina, ne je... Ovo je Fatimin brat. I sada ćete čuti od Fatiminog brata u razgovoru, što je on, ja ne znam što ja ovo nisam ranije znao i imao pristup ovome. Sada ćete čuti od Fatiminog brata da je ona fasovala kamaru puta. Fizički. E to sad, to pet godina ja. imaju, ja sam i uvijek rekao, uvijek imaš, ona ja. misli, ja nju nešto rastavljao, ja. E, ne daj mi Bože to, ja. i ja hranim i e, muško i žensko. Sad. Misleći da nema gdje odlučila se za drugu taktiku, napad je najbolja odbrana, počela je da breca na sultana, a onda je iznada ostala bez svijesti kada se probudila Memo je već bio u njihovoj sobi sa ugovorima u kojima je glavna stavka bila da se odriču svoga dostojanstva, a nekakva baka plave kose je grlila i ljubila sultana i pričala mu veoma čudnim jezikom kojeg Fatima nije čula ni na TV-u, a realno kako će čut kad niko ne gleda rusko-ukrajinske filmove. Mislite da sam sarkastičan ili ste pomislili kako Fatima nikada nije batine dobila, poslušajte Fatiminog brata koji zna više o njima nego svimi zajedno. A što se tiče fasivanja, sto posto znači ja što reći i narodu na sto puta svasovala, nemoj to da se, da džaba zalazimo u tu temu. Nemaš ti dokaze da sam ja milijon puta fasovala. Pa znači, pa ja sam... Nemaš ti dokaze? Znači, ne, nije da ja nisam fasovala, nego ti nemaš dokaza, Ako kome budeš pričao, neće ti vjerovati nemaš dokaze. je da svasivala ti to što neš priznat, to je to je moja stvar, ja pa ti... a on lažov, prevarant đubro, provokator manipulator i sad porodični nasilnik pa onda on zna brojeve telefona on adrese, on je haker mater. on nalazi ljude, on locira, ne zna se hljeba najes, ne mere platu, računost, treba. gledaj kako lik radi radim majko od sedam do sedam Žena, ja blokove gledam, radim, majko, od sedam do sedam, jes Žena. Gledaj debila, da De dobro se nagledajte bila. da De dobro se, uzmite, otvorite oči, ovako u štipaljkama, dobro se nagledaj bila. Ajde, alaj mane. Naša Fatima je skupila svu snagu koju je imala, proučila Fatihu i odlučno rekla idemo u ovo ludilo i tako je uplovila u realiti formu koja do sada nije viđena na ovoj planeti. Ako mislite da ovo nema veze sa realitijom i kako ima, pogledajte šta nam je spremao voljeni hype i naš lijepi memo. Ubrži e, se po... ovdje je čovjek otkrio da je memo bio zapravo u projektu Sad, s kim, tačno, još ja to ne znam, ali mogao bi Tabih da sprovede istragu. To nije isključeno, jer volim ja valorošteljat svake sedmice. Tako da Tabih bi vrlo lako mogao sprovesti istragu, ko je još uključen u te malverzacije. Mijemo je trebao s nekim pokrenuti neki uh, show, neki reality, novi. Međutim, to je iz nekog razloga propalo. Kreće je borba za 200.000 eura. Vidiš, to su bilo ogromne pare. I baš u tom momentu se Memi pojavio El Medin. Evo, čuje ovo pojavile komplikacije u hajpu i reality je bio ugašen i prije nego što je i počeo, ali kako se kaže na kraju tunela se nalazi svjetlost. Tako se pojavio sultan i tu je naš memo ugledao priliku da se reality ipak nastavi, ali sa mnogo manje troškova. Prosječano... Znači, El Medine, sinko naš, da ti objasnim po šesti, sedmi, osmi put. Razlog i način kako te Memo iskorištava. Znači, nakon toga što ti je pokupao satove od 50 dolara, a uzeo na tebi po par hiljada, uh, i nakon svih drugih gluposti na koje te je vodio, a na tebi uzeo pregršt para, sad smo došli do tog zašto je Memo uopšte s tobom stupio u kontakt. Da te ljudi više ne lažu i da ne lažeš sam sebe da si ti popularan da si ti javna ličnost, da si ti neki klinac, ti si obični šugo i šume. A lojavi memo je s tobom zato što je ugledo način da ne propane projekat, da uzme kešanu i kešanu sine. Na budali kojoj neće dati skoro pa ništa, skoro pa ništa. To si ti i to je memo. A Fatima, ona me isto više ne interesuje. Odljubio sam se, više nisam zaljubljen u Fatimu. Pošto me je naljutla, odljubio sam se odmah. Znači sad mi se više ni ne sviđa. Fatima, Fatka. Vi, vaš kolektiv, zaslužujete sve što vam se dešava. Meni je malo bilo žao, ali više mi nije žao. Pošto ti si budaletina, pokvarenjak. Prevarant teške, teške kategorije. Samo eto što nije ti prošla ni jedna prevarca koju si probao pa sad ti kipiš ko bokalčić vode. Da vidimo. Znači krajičak ovog videa. Objekat u kome se odvija realiti potroši više mnogo. Tako se pojavio Sultan i tu je naš memo ugledao priliku da se realiti ipak nastavi ali sa mnogo manje troškova. Prosim. Ja, samo još jednu stvar. Sutra ujutro ili prekosutra kad ćete se već vidjeti kad ti memo dođe da te opet snima. I pogledate se u oči. Da, da vam bude jasno. Da vam obojici bude informacija u glavi. Zašto je Memo stupio s tobom u kontakt. On će tebi prići. Reć, Pusti ono budalasanje. Nije to tačno. Ovako, onako. A vjerujem. Vjeruj. Ta bi agencija do sad nije imala uh, failane istrage i, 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 i pogrešne informacije. Tako da ovo ti je pravi razlog. Da znaš. Sonic 2,5 eura. Te klipa je ovo da imam šta gledat u trećoj u koksari. Inače, Amire, pozdrav deri po ovom đubri. Eto, vidiš, znači ljudi doniraju samo da ti kažu da si đubro. Da si šugo i šume. I tušiš, ali se. Prosjećan objekat u kome se odvija realiti potroši više struje za mjesec dana nego što će sultan dobiti za tri mjeseca sa svim dodatnim troškovima. Prosječan objekat, u kojem se odvija reality će potrošiti za mjesec dana više struje nek što će Elmedin Šugo zaraditi od čitavog projekta sa hajpom. Koji si ti propali Šugo? Ako želite vidjeti kako izgleda Janin bivši muž, zapratite nas i očekujte uskoro novi video. Eh, ovdje dakle imamo fotografiju novi video. Jane od mlađim danima